Pozdrav svima! Ja sam Tara i ovo je radionica Moje putovanje. Krenut ćemo s vježbom vođenog opuštanja i zatim ćemo nastaviti sa vođenom vizualizacijom, odnosno zamišljanjem vašeg unutrašnjeg putovanja. Za početak, dobro se i ugodno smjestite, najbolje je da za ovu vježbu sjedite. Osigurajte si mirno i tiho mjesto gdje možete biti sami, tako da nema nikakvih distrakcija. Sad kad ste se smjestili, zatvorite oči i usmjerite svoju pažnju na vaše disanje. Polako udahnite i izdahnite. I udahnite i izdahnite. U početku nekoliko puta glasno udišite tako da čujete vlastito disanje. Pokušajte sada produžiti izdah, tako da udahnete i dvostruko duže izdahnete. Dakle, udah i polaki izdah. I udah i izdah. Nastavite disati tim tempom. Sad pažnju usmjerite na vlastito tijelo. Osjećate li neke senzacije u tijelu? I ako da, koje su to? Pokušajte ih osvijestiti i prepoznati, te zatim s izdisajem otpustiti. Sad polako pažnju usmjerite na vaše stopalo. Osjetite težinu tijela. Osjetite kako vaše stopalo dotiče tlo. Osvijestite svoje prste. Možete ih lagano razgibati. I ako osjećate bilo kakvu napetost, samo je s izdahom otpustite. Zatim polako pažnju usmjeravajte prema gore, prema vašim nogama. Osjetite kako se energija diže od stopala prema vašoj stražnjici. Kakve su vaše noge? Ima li tu nekih napetosti? Nekog pritiska? Ako ima, samo lagano s izdahom pokušajte otpustiti to mjesto. Sada pažnju prebacite na svoju stražnjicu. Osjetite kako dodiruje vašu podlogu na kojoj sjedite. Osvijestite težinu vlastitoga tijela. Slobodno se malo promeškoljite i pokušajte udobno namjestiti. Ako ovdje osjećate neku napetost, samo s izdahom otpustite. Sad pažnju usmjerite na vaš trbuh. Koji osjećaj se ovdje javljaju? Ima li kakvog pritiska, nemira, napetosti?
Ostanite s tim osjećajem, nastojte ga prepoznati i kad ga prepoznate, s izdahom ga otpustite. Osjetite kako se vaš trbuh širi i sužava kako dišete. Osjetite kako prati ritam disanja. Sad pažnju usmjerite na vaša prsa. Ima li ovdje nekih napetosti, nekog pritiska, nemira, nešto što vas steže, tišti? Prepoznajte te osjećaje i s izdahom ih izbacite iz sebe. Samo otpustite. Vaše tijelo je sve lakše, sve mekše, mirnije i opuštenije. Sad pažnju usmjerite na vaše ruke. Osvijestite kako stoje. Jesu li čvrste ili meke? Jesu li teške ili lake? Ako osjećate nekakav nemir, slobodno ih malo pomaknite, razgibajte i udobno smjestite. Osjetite energiju kako teče od vaših prstiju do vaših ramena. Prebacite sad pažnju na ramena i osjetite ovdje ima li nekakvog pritiska i neke napetosti. Ako ima, slobodno taj dijelove malo pomaknite, razgibajte, malo gore, dolje, pa u krug, kako bi bili lakši, mekši i opušteniji. Sad pažnju prebacite na vaš vrat. Osjetite težinu glave na njemu. Također ga možete lagano pomaknuti, razgibati, lijevo, desno, gore, dolje. I cijelo vrijeme ne zaboravite disati. Sad pažnju usmjerite na vaše lice. Osjetite vaše oči, područje oko očiju, obraze, nos, usta i polako dio po dio opustite. Osvijestite glavu i njenu težinu. Ima li tu nekih napetosti, nekih misli koje se javljaju, osjećaja? Ako da, prepoznajte ih i pustite neka prođu. Sad još jednom usmjerite pažnju na energiju kako protječe od glave pa sve do stopala i od stopala natrag gore uz tijelo sve do glave. Osjetite tu energiju kako kruži vašim tijelom. Još jednom prođite i osvijestite cijelo svoje tijelo. I ako osjećate u bilo kojem dijelu tijela neku još napetost, dodatno taj dio razgibajte i s izdahom otpustite. Zamislite sada da ste na velikoj zelenoj livadi. Osvrnite se oko sebe. Pokušajte si što jasnije dočarati to mjesto. Što vidite oko sebe? Što osjećate? Što čujete? Što mirišite? U daljini ugledate šumu i polako, korak po korak, krećete prema toj šumi. S
Stigli ste do ulaza u šumu i tamo ste ugledali jednu malu utabanu stazu. Ta staza vodi sve dublje i dublje u šumu. Nastavite ići tim putem. Kako ste krenuli, tako se boje oko vas počinju mijenjati. Postaje sve tamnije, no sunce i dalje dopire do vas kroz krošnje grana i polako dodiruje vaše lice i čini ga toplim. Hodate tako kroz šumu i gledate oko sebe. Što vidite? Susrećete li koga na tom putu? Možda neke životinje ili nekog drugog putnika? A možda ste i sami. Nastavite hodati sve dublje i dublje u šumu. I dalje se okrećete i osvrćete oko sebe i jasno gledate prirodu oko vas. Odjedanput u daljini ugledate jednu stijenu. Prilazite stijeni i vidite da ona vodi u jednu špilju. Ulazite u špilju. Začudo, špilja nije mračna, već je obasjana svjetlom baklje. I tako ulazite sve dublje i dublje u špilju. U dubini špilje vidite vrata. Kakva su ta vrata? Koje boje? Kojeg oblika? Od kojeg materijala? Pokušajte se ih što jasnije dočarati. Na vratima vidite natpis. Na natpisu piše vaše ime i datum i današnji datum. Ulazite kroz vrata. Polako ih otvarate, prolazite kroz njih i zatvarate za sobom. Dolazite u jedan novi prostor. Kakav je taj prostor? Pogledajte oko sebe. Što vidite? Što čujete? Što mirišite? Pokušajte si što jasnije dočarati taj prostor. Je li to neki poznati prostor ili je to neki prostor iz vaše mašte? Jeste li ikad bili tamo? Jeste li tamo sami ili imate društvo? Kako se osjećate u tom prostoru? Ostanite malo s tim osjećajima. Još jednom, što jasnije si predočite taj prostor i kada imate jasnu sliku pred sobom, možete polako otvoriti oči. Vratite se u ovdje i sada. Sad uzmite neki od likovnih materijala. To mogu biti vodene boje, uljane pastele, flomasteri, tempere ili bilo koji drugi materijal koji imate kod kuće. I također uzmite jedan veći list papira. Pokušajte sada prikazati vaše unutrašnje putovanje u obliku jedne mape, jednog putokaza koji će pokazati sva mjesta na kojima ste bili. Dakle, od livade, šume, špilje, vrata pa do novog prostora. Ako vam je to zahtjevno i teško, možete se usmjeriti samo na jedan prostor u kojem ste bili. Na primjer, na taj novi prostor koji se nalazi iza vrata. I onda njega prikažete. Dopustite si mašti da sama stvara i polako se prisjećite kako vam je bilo na ovom vođenom putovanju. Prisjetite se osjećaja koji su vam dolazili i pokušajte ih prikazati na crtežu. Uzmite si vremena koliko god hoćete i dopustite si slobodno stvaranje. Eto, želim vam jednu dobru zabavu i vidimo se opet.